Ja sam samo sa bajonetom došao u Vukovar, nismo imali oružja. Od nas 58, 7 uopće pušku nije imalo. Došli smo sa vjerom, jer znate, dom se ne brani u svom domu, nego van svoje kuće, van doma. Išli smo pomoć tamo gdje je bilo najkritičnije. Dali smo veliki obol u Vukovaru i danas mi je posebno teško kada pričaju o nama HOS-ovcima da smo ne znam što. Dok naše oznake na koje piše za dom spremni, na koji sam ponosan i koje se nećemo nikad odreći. Iza nas je čist ratni put, nema masovnih grobnica, nema nikakvih ratnih zločina. Kada sam stavio osobno oznaku na kojoj to piše, smatrao sam to nužnim jer išao sam protiv četnika koji je već napravio Borovo selo. Pokolji su dakle već napravljeni. Nisam mogao staviti teglu cvijeća i ići na četnika koji je bio nemilosrdan. Htjeli smo im pokazati moralno da smo odakle, da ćemo biti alpari njima i da se nećemo predati, da ćemo se boriti do kraja. Tako je na kraju bilo. Da to potkrepljuje moje riječi, sada ću vam reći sljedeći podatak. Nakon 8-9 dana po zapovjedi Dedakovića, 14 dragovoljaca HOS-a je upućeno u malo selo Bogdanovce da brani to selo sa malobrojnim braniteljima. Nas 44 je ostalo na Sajmištu. Sajmište je urbani dio grada, zbijene guste kuće, zgrade. 17. u noć, 11. a 18. je okupiran grad Vukovar. Od nas 44, kada smo se prebrojali, ostalo nas je 8. Da ponovim, od nas 44, ostalo nas je 8. I ta osmorica, krenuli smo u proboj, nismo se htjeli predati. Nažalost, neki naši ranjeni i tako drugi koji su ostali i zbog svojih obitelji u Vukovaru nisu htjeli ići u proboj, domaći ljudi, Vukovarci, nisu mogli ostaviti obitelji, ostali su, prolazili su kroz torture, koncentracijskih logora, vidjeli ste, ovo je samo mali dio pakla koji su oni proživjeli. Mi smo krenuli u proboj, ima dio u knjizi na kraju koji govori o tom proboju. Evo, meni osobno i dan danas nije jasno kud smo mi to prošli, kroz gorući grad Vukovar, kroz opkolje, dakle u 3 prstena, kroz četničke redove do Vinkovaca. Dakle, zračna udaljenost je otprilike 18 km. I dan danas mi baš nije jasno kud smo mi prošli. Volim reći da jednostavno dragi Bog je tako odlučio da neko mora ostati živ, neko mora pričati. Evo, ispalo da mi smo ostali živi i mi smo danas dužni pričati o tim danima, kao što sam rekao, da se nikad ne zaboravi i da se to nikad ne ponovi. Ono što je bilo specifično te bliske borbe, dakle, nas dvojica, Igor Široki, ima 18 godina, bili smo snajperisti. Svi kažu, jo, snajperisti, to je jako teško, to je ovo, to mora biti. To je bilo najlakše, da tako kažem, raditi, jer znate, neprijatelj vas ne vidi, mi smo ih očekivali i tako smo ih rijedili. Ono što je najteže bilo nakon toga, silazak sa visine i čišćenje kuća. To oni nisu očekivali, dakle imali smo jednu skupinu interventnu od nas HOS-a, nas 7. Nakon što bio napad, išli smo za njima, to nije niko od njih očekivao i tu smo još uspjeli ih nešto eliminirati, pokupiti njihovo oružje, cigarete. Evo, imali smo nešto jako aktivnih pušača i bili su jako nervozni zbog cigareta, pa su mnogi od njih jedva čekali neprijateljski napad kako bi došli do cigareta. Ja sam ne pušač, meni je to bilo blesavo, tako da znate, pušači jako su ovisni o cigaretama i eto. Jedina hrana najčešće je bila u tim špajzama, smočnicama, time smo se prehranjivali, nije ništa bilo gotovo, a kada je naišao tenk u našu ulicu, jedva smo ga dočekali, kad smo ga uništili, dečki znaju, sa strane su bili veliki na tenku, veliki sanduci, unutra su bili nešto kruha, konzerve, opet cigarete, čajevi i tako dalje. Tako da smo se ponekad i veselili tom oklopu kako bi imali se čime prehraniti. Sve je to trajalo što se tiče moje postrojbe 52 dana, ali 52 dana u prosjeku svaki dan 2 napada. Zato smo imali toliko poginulih, evo imamo još uvijek i nestalih. I kao što znate, svi ste čuli za Ovčaru, međutim, postoji još jedno veliko masovno stratište, zove se Velepromet, o čemu se jako danas malo govori. Tamo je po svjedocima preživjelo ih je 35, ubijeno oko 700 ljudi nakon okupacije, dakle kad je okupiran grad Vukovar nakon 18. Nažalost, za te zločine nitko nije završio u zatvoru. Možda su pobjegli ovozemaljskom sudu
ali ima jedan sud gore koji neće niko pobjeći. Neću više puno pričati o knjizi, vidjet ćete kako su sudbine sve to naše bile, kako smo se branili, kako su branili svoju domovinu ljubavlju, kako su oni napadali mržnjom. Hvala vam lijepo što ste došli, što ste nas poslušali, mi nastavljamo dalje, 25. smo u Rijeci i tako dalje i tako dalje. Hvala vam lijepo i dragi Bog vas blagoslovio. Hvala vam. Poštovani članovi obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, poštovani suborci, poštovani stanovnici ovog prelijepoga grada Umaga, poštovani izvođači, hvaljen Isus i Marija. Ja sam Damir Plavšić, jedan obični mali čovjek, obični ratnik koji je branio grad Vukovar 1991. godine, dakle prije davnih 25 godina. Večeras sam iznimno sretan, ali i jako tužan. Sretan sam što se prvi puta nakon godinu i po dana koliko organiziramo ove naše glazbeno-scenske predstave širom Hrvatske i svijeta, prvi puta nalazimo u Istri. Prvi puta se nalazimo u ovome prelijepome gradu Umagu i dakle ovoj našoj Istri koja je hrvatski biser. Istovremeno tužan sam jer večeras ovdje nema školske djece. To me je rastužilo zato jer sve ovo što ste vidjeli večeras, ovaj film i ovo o čemu mi pričamo, namijenjeno je zapravo našoj djeci i našim mladima. Zbog čega? Zato jer danas, 25 godina nakon početka Domovinskog rata, naša djeca o Domovinskom ratu ne znaju gotovo ništa. Naša djeca o Domovinskom ratu koji je stvorio slobodnu i neovisnu Hrvatsku uče toliko koliko je napisano na 3 stranice u udžbeniku 8. razreda u udžbeniku povijesti. Stvorili smo Hrvatsku svojom krvlju, vi poštovani hrvatski branitelji, a naša djeca 25 godina nakon početka rata o Domovinskom ratu ne znaju gotovo ništa. Ovako kako obilazimo Hrvatsku i svijet, tamo gdje nam dođu kompletni 8. razredi i učenici iz srednje škole, volimo ih pitati da li itko od njih koji se nalaze na predstavi znaju nabrojati samo 2 heroja Domovinskog rata. Vjerujte mi, dragi prijatelji i suborci, tada u dvorani nastane muk. Također pitamo djecu da li netko zna reći definiciju riječi domoljublje. Tada u dvorani ponovo nastane muk. Ne znam što da vam kažem. Naša djeca u udžbenicima i na satovima povijesti uče o pobjedonosnim bitkama u Drugom svjetskom ratu koje su vodili partizani, uče o partizanskim herojima. Međutim, naša djeca još uvijek ništa ne uče o Bleiburgu, o križnom putu hrvatskog naroda, ništa ne uče o stotinama jama koje se nalaze širom Slovenije, Austrije, Hrvatske. Dakle, puno toga se mora promijeniti, a ova naša glazbeno-scenska predstava ili prikaz predstave Bitka za Vukovar je jedan od malenih kotačića koji trebaju pokrenuti to da naša djeca uče svoju hrvatsku povijest. A zašto je to bitno? Bitno je da svaki čovjek zna povijest svoga naroda kako se greške ne bi događale ili ponavljale u budućnosti. A još nešto je vrlo bitno ovdje. Kažu da narod koji ne poznaje svoju povijest, narod
koji ne njeguje ovu našu prelijepu kulturnu, povijesnu, narodnu tradiciju i narod koji ne živi svoju vjeru, u svome srcu ne može imati plamen domoljublja. A upravo to domoljublje je mene kao mladog čovjeka, 21-godišnjaka, iz sigurnog Zagreba odvelo u moj rodni grad Vukovar. Odvelo me da branim svoj grad, da branim svoju Hrvatsku, iako treba da poginem. Danas to naša djeca ne razumiju. Nekoliko dana sam na forumima i na grupama, Facebook grupama, kada smo najavljivali ovu našu predstavu, bilo je svakakvih upita. Između ostalog je bio upit, pa zašto vam to treba 25 godina nakon početka rata pričati o nekakvom Vukovaru, o nekakvom ratu? Treba se ići dalje, treba se živjeti u budućnosti. Slažemo se da se treba živjeti u budućnosti i optimistički gledati na budućnost. Ali mi, branitelji, koji smo krvarili za ovu našu prelijepu domovinu, dužni smo, dok smo još živi, dok još možemo, barem našoj djeci i mladima ispričati kako smo stvorili ovu domovinu u kojoj sada živimo. A budućnost, mi smo se borili i krvarili upravo zbog toga da bi danas bila budućnost ne ovakva kakva je sada, već puno bolja i puno ljepša. Nadamo se da će to i biti jednoga dana. Napisao sam knjigu Bitka za Vukovar, ne plaći moj dobri anđele, upravo zbog toga, kako je rekao Damir Markuš, ono što nije zapisano, kada mi umremo, sa nama odlazi u grob i kao da se nikada nije ni dogodilo. Tako sam imao potrebu da opišem 10 akcija u kojima sam ja sudjelovao tijekom obrane grada Vukovara, a koje su bile dosta bitne u strateškom smislu i o kojima čak i mnogi vukovarski branitelji ne znaju gdje su se dogodile, kada su se dogodile i što su polučile. Tako da u svojoj knjizi opisujem uništavanje prvog tenka u gradu Vukovaru, borbe na najkrvavijem dijelu vukovarskog bojišta, to je Sajmište. Malo nas je preživjelo koji smo se borili na Sajmištu, a mi koji smo preživjeli u prosjeku smo ranjeni 1,5 puta. Dalje opisujem, ako ste dobro pratili ovaj film, Cafe Bar London. I ako se sjećate Arkana sa njegovim specijalcima i dragovoljcima i one kolone tenkova koja je napadala baš taj maleni Cafe Bar London, ovo su vam bile originalne snimke, nas je 18 branitelja branilo liniju koja je dugačka gotovo 1 kilometar. A taj maleni Cafe Bar London na početku napada branilo nas je 6. Na kraju smo ostali živi moj zapovjednik Lada Tihomir i ja. Lada Tihomir je gađao i uništio jedan tank, drugi je onesposobio iz dvorišta, a ja sam djelovao iz toga objekta Cafe Bar London. Odolijevali smo satima jer Lada Tihomir je, kako je uništio jedan tank, drugi tank je probao gurnuti prvi da prođe čitava kolona naprijed, a onda je pogodio drugog tenka u gusjenice, tako da su se 2 tenka zaglavile na cesti, a oko ceste i sa jedne i sa druge strane su bili jako duboki kanali, tako da tenkovi nisu mogli proći kroz te kanale. I onda na takav način zaustavljeni su tenkovi i onda nikako pješaštvo nije moglo osvojiti taj Cafe Bar London, tada je 3. tank nekako pokušao proturiti cijev između ova 2 i onda je sa 3 hica uništio ovaj Cafe Bar London i na kraju ga je zapalio. Tek kada ga je zapalio, mi smo se morali povući jer nismo mogli ostati u gorećem objektu. Mnogi nas pitaju kako ste vi to, vas šačica, vukovarskih branitelja, a bilo nas je na početku Domovinskog rata samo 1802 branitelja, a napadalo nas je 40 do 60 tisuća neprijateljskih vojnika koji su imali sve, od zrakoplova, helikoptera, brodova, topništva, svega mogućega.
kako ste uspjeli izdržati punih 88 dana u potpunom okruženju. I onda Damir je rekao, mi smo imali srce. Jeste, mi smo u srcu imali i ovaj plamen domoljublja o kojem sam vam pričao na početku i imali smo našu katoličku vjeru koja nam je davala snagu i hrabrost. I još nešto vrlo bitno, a to smo vam željeli prikazati u ovoj predstavi, a to je sinergija ili zajedništvo branitelja i hrvatskog naroda. Upravo zbog toga nam je bitno da na predstavu dođu djeca i supruge branitelja, ali i ljudi koji nisu imali veze sa Domovinskom ratom. Upravo zbog toga da nekako pokušamo ponovo pobuditi to zajedništvo hrvatskog naroda koje nam je danas jako potrebno. Dalje opisujem neke akcije u Borovu naselju i opisujem trenutak koji je meni osobno bio vrlo težak u životu. A to je trenutak kada se napravi samo jedan obični korak i kada prekoračite nekakvu nevidljivu liniju i kada ste prekoračili tu nevidljivu liniju, slobodan čovjek u tome trenutku postane zarobljenik, postaje nitko i ništa, a njegov život ovisi o mrkom pogledu nekog četnika koji stoji sa strane i gleda tko mu je simpatičan ili nesimpatičan da bi ga izvukao napolje i ubio. Samo zato što je Hrvat. Dalje opisujem zatočeništvo u 3 srbijanska logora u Stajićevu, Nišu i u Sremskoj Mitrovici. A evo, imam čast da je Zoran Pištelek, jedan od organizatora večeras, bio sa mnom u logoru i Stajićevo, tako i Niš i u Sremskoj Mitrovici. Imali smo čak tu čast da su nas u nekoliko navrata zajedno izvlačili napolje iz sobe i tukli. Knjigu završavam sa posljednjom stranicom ratnog dnevnika koji je napisao moj otac, Ivan Zvonimir Plavšić, a kojega su ubili na masovnom grobištu Ovčara zajedno sa 264 vukovarska ratnika i ranjenika samo zato što su bili Hrvati. Ubili su 16-godišnjeg dječaka samo zato što je bio Hrvat. Ubili su trudnicu pucavši joj u stomak, dijete je bilo staro negdje oko 7 mjeseci, samo zato što je bila Hrvatica. Damir je rekao, nakon pada grada Vukovara počinjeni su veliki masovni zločini, a jedan od najvećih je upravo bio velepromet, gdje se procjenjuje da je ubijeno oko 700 djece, žena, ranjenika i vukovarskih civila, samo zato što su bili Hrvati. Još ću vam reći nešto o Vukovaru. Vukovar je danas, vidjeli ste ove zadnje fotografije, lijep i obnovljen grad. Međutim, ja kažem da duša grada Vukovara još uvijek krvari. Krvari jer za zločine koji su počinjeni u Vukovaru 25 godina nakon početka rata još nitko nije odgovarao. Bili su osuđeni četnici koji su ubijali na Ovčari, njih 14 ili 16, Damire, ne znam točan broj, osuđeni su. Međutim, prošle godine ih je Ustavni sud Republike Srbije oslobodio zbog tehničkih i proceduralnih pogrešaka prilikom, ne znam šta je bilo, jel ti znaš o čemu se točno radilo? Uglavnom nekakve tehničke i proceduralne pogreške su bile u pitanju i ti četnici se danas slobodno šetaju po Vojvodini, organiziraju kampove za obuku svoje djece, vode ih u Srbiju i redovito promiču svoje četničke kapetane u više činove i tako dalje. U Vukovaru je danas, iako je grad obnovljen, iako polako kreće i ekonomski razvoj i počinju ulaganja, u Vukovaru je najteže ženama koje su tijekom okupacije bile mučene i silovane. Danas, 25 godina nakon početka rata, žena
kada prolazi gradom i kada njoj u susret dolazi njen mučitelj i silovatelj, ona je ta koja mora spustiti glavu i ona se mora sramiti i ona se mora bojati kada prolazi, a njen mučitelj i silovatelj prolazi pored nje ponosno, bez straha i bez imalo griže savjesti. U vukovarskoj policiji još uvijek radi 50%, znači polovica vukovarskih policajaca su isti oni ljudi koji su 1991. godine uništavali grad i ubijali. U vukovarskom sudu je ista situacija kao i u drugim državnim institucijama, a naše ljude koji su razbijali ćirilične ploče osuđivala je sutkinja srpske nacionalnosti koja živi u Srbiji, u gradu Šidu preko Dunava i koja svako jutro dolazi na posao u Vukovar, u Vukovarski sud. Mi smo katolici, mi smo vjernici, mi trebamo opraštati. Međutim, ovo nikada ne smijemo zaboraviti. A s time bi završio ovo večerašnje izlaganje. Hvala vam, dragi prijatelji, još jednom što ste zajedno sa nama pogledali ovaj film i evo što ste sudjelovali u ovoj 102. glazbeno-scenskoj predstavi koju je pogledalo više od 30.000 ljudi u Hrvatskoj i svijetu, a sudjelovalo je u našoj predstavi preko 2.500 izvođača. Od srca vam hvala. Evo i sada bih zamolio našeg glavnog koordinatora i organizatora, predsjednika HVIDRE Umag, da nam se obrati riječi. Hvala vam, dragi prijatelji.